Prekid, ugovor duša. Ovu vježbu uzmite ozbiljno i budite iskreni u namjeri. Iako sami ne vjerujete ovim stvarima, budite otvoreni, pokušajte, nemate što izgubiti. Za danas stavite sebi namjeru koja govori: moja namjera je da otpustim drugim i prekidam potpisan ugovor duša. Kad dolazimo u ovaj svijet, dogovaramo se sa drugim dušama šta će se dešavati u našim životima. Dogovorimo se ko će biti muž, žena, dijete, komšija, mati, maćeha, poslodavaoc itd. U ovom našem životu mi nismo toga svjesni i zato su nam neka iskustva bolna. Nekad ne možemo zamisliti i primiti da nam je neko nešto uradio, ali to je sve bio dogovor naših duša. Zato vas pozivam da napravite ovu vježbu i da budete stvarno iskreni u svom srcu i u svojoj namjeri. Zatvorite oči i tri put duboko udahnite i izdahnite. I svaki put kad izdahnete, recite energijama, recite svemiru i samom sebi: tu sam. Znači, udahnem i u mislima reknem: tu sam. I tako tri puta. I sada zamislite osobu za koju vi mislite da vam je nešto žao učinila u ovom životu. To je osoba koja vas je u ovom životu povrijedila. I kažite joj: pokušali smo, zaista smo pokušali, ali nije nam išlo. Prekinemo ovaj ugovor. I sad vidite sebe kako trgate taj ugovor i bacate ga. I kažite: opraštam ti, oslobađam te, spuštam te iz svog života. Ti idi dalje u ljubavi, u svom pravcu, ja ću u svom. Nema više potrebe da smo još povezani. I vidite kako ta osoba sa ljubavlju i prekinutim ugovorom napušta vaš život. Sljedeći put kad pomislite na tu osobu, na tu situaciju, to što vam se dogodilo, sjetite se da je ugovor prekinut i nema potrebe više da vučete prošlost u sadašnjost.